Sljedeći koji nastupaju ovdje na pozornici, naši gosti, su Hrvatska izvorna grupa iz Budimpešta. Osnovani su 1996. godine. Članovi grupe su Hrvati koji su se iz svojih rodnih sela preselili i nastanili u Budimpešti. Utemeljenjem društva pokušavaju u tom velegradu sačuvati svoj materinski jezik i identitet, svoje tradicije i običaje. Izvorna grupa je više puta gostovala u matičnoj domovini i na priredbama širom Mađarske gdje Hrvati žive i u kvartovima Budimpešte. Na repertoaru imaju plesove iz više regija Mađarske gdje Hrvati žive. Ovom prilikom predstavit će se sa bunjevačkim plesovima i pjesmama uz pratnju tamburaškog sastava Ledina i Stukulje. Još jednom molim vas da se malo strpite, brzo će program završiti, da se utišate i da se koncentrirate na naše izvođače. A pozdravimo jednim velikim pjeskom Hrvatsku izvornu grupu Budimpešta.
Hrvatska izvorna grupa Budimpešta. Evo ovom prilikom se zahvaljujem našim prijateljima iz Budimpešte jer njeguju naše hrvatske običaje, hrvatsku riječ u drugoj zemlji, a to vjerujte mi nije lako. Još jednom hvala i veliki pljesak.